I veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu odlazimo u jednu zanimljivu državu. Danas odlazimo u Ekvador. Uživajte u ostatku videa. Ekvador je država u sjeverozapadnom dijelu Južne Amerike, na obali Trinog oceana. Graniči na sjeveroistoku sa Kolumbijom i na jugoistoku sa Peruom. Kada su Inke u 15. stoljeću osvojili današnji Ekvador i uključili ga u svoje carstvo, u njemu su već dugo postojale napredne staroameričke kulture. Španjolska je zauzela ovo područje negdje oko 1534. godine. Novi su doseljenici postali društvena elita. Indijanci su brzo desektovani zaraznim bolestima, a bili su i prisiljavani na rad za španjolske posjednike. Godine 1822. Ekvador dobiva neovisnost od Španije i postaje dio Velike Kolumbije pod vodstvom Simona Bolivera. Ova država se 1830. raspada na Kolumbiju, Venezuelu i Ekvador. Stoljeće je u povijesti Ekvadora poznato po slabosti same države i nestabilnosti do liberalne pobune Eloy Alfaroa iz 1895. Zemljom uglavnom vladaju predsjednici povezani sa katoličkom crkvom. Između 1904. i 1942. Ekvador u ratovima sa svojim susjedima gubi veliki dio svoga teritorija. Najveći i najvažniji rat bio je sa Peruom, onaj iz 1941. godine, koji je formalno završen tek 1998. godine, kada je Ekvador priznao pitanje svojih istočnih područja.
I došli smo do kraja ovog videa. Ukoliko vas ovo video svidio, ostavite komentar. Obavezno se pretplatite na kanal. Svi novi koji niste, stisnite na to. Subscribe vas ništa ne košta. Potpuno je besplatno. Dole u kutu zvonce, notifikaciju da znate kad šta objavljujem. To bi vam bilo to, a mi se vidimo u sljedećem videu. Veliki pozdrav za sve, čaos!